Evo, srdačno pozdravljam, hvala na interesu, hvala na prilici da nešto kažemo o najaktualnijoj temi dana. Dakle, govorimo o referendumu. Ono što prvo moram naglasiti, a vjerujem da većina zna, ja sam političara istasao kroz referendumske inicijative. Počelo je to sa referendumom, potpisujem deklaraciju, more je kopno, naposljetku briljirali smo sa referendumom za ustavnu zaštitu braka. S druge strane, mnogi koji se danas kunu referendume, u to vrijeme ih nije bilo nigdje, nisu bili aktivni. I sa jednom velikom sigurnošću, a to ću argumentirati, ustvrdit ću da oni koji danas tobože brane referendume, da su zapravo de facto i najveći grobari referendumskih inicijativa. Ovdje ja neću ostati onako nedorečen, nego ću reći glasno i jasno. Danas MOST, nezavisnih lista, odnosno MOST, odnosno MožeMost, oni su napravili apsolutno sve da referendum, znači protiv Istanbulske konvencije, koji je bio ključan u tom trenutku, ne uspije. U to vrijeme, Zvonim Trosko, koji danas interesantno nema u Hrvatskom saboru, je bio upotrebljen kao jedna, mi ćemo reći, u Dalmaciji štraca, jedna stara krpa, da se uništi referendum Istanbulske s jednim smiješnim referendumom za kojeg odgovorno tvrdim da nitko, pa ni Zvonim Trosko, danas ne zna pitanja za koje su se skupljali potpisi. Nakon toga uslijedio referendum u kojem sam također sudjelovao, to je referendum o zaštiti hrvatske kune. Moram ovdje reći da su opet ti danas dušebrižnici hrvatskih referenduma napravili apsolutno sve na terenu da taj referendum ne uspije, pripremajući svoj novi referendum koji također nije uspio zbog odluke Ustavnog suda, a radi se o referendumu o famoznim COVID potvrdama. I na posljedku, ovdje moram reći jednu stvar koja je iznimno interesantna. Danas s jedne strane imamo jednu progresivnu oporbu na čelu sa kolegicom Peović, gospodinom Grmojom, kojim evo ovdje vidim i sluša. Dakle, sa kolegom Grbinom, koji imaju isti stav. Znači, svi oni zapravo imaju identičan stav. Dakle, Radnička fronta, MožeMost, SDP imaju istovjetan stav. A to je da se ne smanjuje broj potpisa potrebnih za ostvarivanje referenduma. To je tema ovog referendumskog, znači ove promjene Ustava. Druga stvar, što je jako interesantna, imamo takozvani moratorij na svjetonazorske teme koje je proglasio MOST. Kako se to uklapa u njihovu agendu, ovo što danas govori SDP? Odnosno, ako će se ovim promjenama Ustava i Ustavnog zakona onemogućiti inicijativa SDP-a i Radničke fronte da se u Ustav stavi takozvano pravo na privatnost, odnosno pravo na izbor, ja sam za to. Ne vidim gdje je tu problem MOST-a. Dakle, cijeli prijepor je ovdje zapravo što danas MOST drži ljestve kao pravi žeton SDP-u, znači to su pravi žetoni, drži SDP-u i Radničkoj fronti u njihovoj inicijativi da u Ustav uđe pravo na pobačaj. I to je gola istina. Oni će to pokušati kamuflirati sa raznim videćima, sa raznih benzinskih pumpa i velikom dramatikom. Ali istina je iznimno jasna. Svjetonazorska tema od koje oni bježe i tekako je ovdje ključna. Ako ćemo s ovim ustavnim promjenama omogućiti da nikada u hrvatski ustav ne uđe pravo na pobačaj, e onda se ja za ove promjene. Pitajte kolege iz MOST-a što oni imaju reći na ovo što sam ja rekao. Ako MOST kaže da ste vi žeton, jeste li vi žeton HDZ-a? Dakle, ja nisam ni s SDP-om, ni s HDZ-om. Oni su, zna se s kim su, oni su s SDP-om, oni su MožeMost, oni su pravi pracatelji žetoni. Što god da kažu suprotno i povremeno malo napadnu SDP, onako radi folklora, to je zapravo laž. Ako se nekoga koji je dio vladajuće koalicije može nazivati žetonom, onda se može i onoga koji je dio oporbe nazivati žetonom. Dakle, oni su žetoni Radničke fronte, žetoni stranke MožeMo, žetoni u konačnici Peđe Grbina. Hvala lijepo. Hvala.